Dobro večer, dragi gledatelji, vama pred malim ekranima, ali i našim cijenjenim gostima u studiju. Dobro večer, cijenjeni gledatelji, u još jednoj emisiji Sanitom aktualno. Moji večerašnji gosti su profesor dr. Slaven Letica, neovisni ekonomist. Dobro večer. I zastupnik, novo izabrani zastupnik HDZ-a koji još nije prisegnuo, Davorin Mlakar. Dobro večer i vama. Prije nego što krenemo u večerašnju emisiju, a sami pogađate da je to neuspjelo konstituiranje ovog saziva Sabora i neuspješni izbor novog predsjednika Sabora, pogledajmo prilog našeg kolege Radnića iz informativne redakcije i nakon toga nastavljamo naš razgovor u studiju. Još uvijek nemamo vladu, ali nemamo ni sabor. Pokušaj njegova konstituiranja trajao je samo koju minutu dulje od pola sata, a završio više manje očekivanim fijaskom. Poštovani zastupnik Podolnjak nije prihvatio kandidaturu skupine zastupnika Hrvatskog sabora. Time ovu sjednicu moram prekinuti i zakazati nastavak kad se skupi većina koja će moći predložiti izbor predsjednika Hrvatskog sabora. Još danima ranije počela je zavrzlama, jer bez predsjednika Sabora nema ni Sabora. MOST je inzistirao na konsenzusu. SDP je na to načelno pristao dok se HDZ nije izjasnio. Špekuliralo se tko bi mogao zasjesti na čelo Sabora, a činilo se da će to biti zastupnik MOST-a Robert Podolnjak. No sve se raspalo na jutrošnjoj sjednici. Mi smo rekli da ćemo prihvatiti kandidaturu za predsjednika Hrvatskog sabora ukoliko ona bude podržana od dvije najveće političke opcije koje imaju svaka više od trećine hrvatskih zastupnika. Vrlo interesantno da ovaj prijedlog su potpisali samo zastupnici SDP-a, dakle nisu potpisali zastupnici sa one liste s koje je gospodin Podolnjak izabran u Hrvatski sabor. To najbolje govori o tome što se želi danas napraviti na ovoj konstituirajućoj sjednici. Mi nismo za prijedlog koji ste stavili na klupe. Ja ću taj prijedlog prihvatiti samo u slučaju ako bude rezultat konsenzusa u Hrvatskom saboru, jer moja stranka ima svega 15 zastupnika i zbog toga inzistiramo na konsenzusu. Budući da ga u ovom trenutku nema, ja moram otkloniti prijedlog kandidature za predsjednika. Time ovu sjednicu moram prekinuti. Na veselje nekih, čini se. I prije nego li su ušli novoizabrani saborski zastupnici, bili su vani. Pozivam sve novoizabrane saborske zastupnike na odgovornost prema građanima, prema biračima koji su ih izabrali. Drugi krug konzultacija održat će se u ponedjeljak. Za propali pokušaj konstituiranja sabora očekivano, vođe dvije najjače koalicije okrivljuju jedan drugoga. Barem je jasno da mi od početka igramo po nekim jasnim i transparentnim pravilima. Ne? Da je HDZ u mišoj rupi, da nisu u stanju ljude pogledati u oči jučer cijelo popodne i reći im da ili ne, nego da igra u seoski poker. Mi smo bili spremni na to zajedništvo, ali ne na ovako fingirano, ne na ovako loše kreirano zajedništvo u kreaciji Zorana Milanovića i njegovih prijatelja i kolega na način da se nešto podmeće, a vidjeli ste da je dio Mostovaca bio poprilično iznenađen. Sve se više čini da ćemo ipak na nove izbore, jer na kojem god polju igraju, dogovoriti se ne mogu, ni oko vlade, ni oko sabora, a ne mogu se dogovoriti ni unutar Mosta, kojeg svaki tjedan napusti član 1. Kratku saborsku priču zaključuje uvijek riječiti Bandić. Znate zašto ja u Zagrebu dobio peti mandat? Zato što imam tim ljudi i što mi ljudi vjeruju. I što sam napravio nekog vraga svaki put više nego prvi put. A niko u Hrvatskoj nije dobio drugi mandat zato što nije ništa napravio. Svaka budala može doći na vlast, ali svaka budala ne može ostati na vlast. Okay? A točku na i stavila je astrologinja. Zvijezde su krive, kaže. Počeli su astrološki gledano na jednu onako dosta kompliciranu kombinaciju znakova. Dakle, počeli su sa podznakom u Jarcu. Sunce u strijelcu, Merkur u strijelcu, dakle hitrina, malo su na brzaka sve to sklepali, taj opći sabor.
I kada su počeli, počelo je u znaku jarca koji je nekakva tradicija, nešto na što smo navikli, nešto što je ukorijenjeno. Pa se tu onda pojavio i vodenjak koji je trebao biti nekakav eksperiment. A tu je i riba koja zapravo ne zna da li bi uzvodno, nizvodno ili lijevo ili desno u ovoj situaciji. I tako još jedan dan bez rezultata, bez dogovora i bez pobjednika. Čini se to nama grozno i užasno, ali to je demokracija. Onaj njen dio koji još nismo imali prilike vidjeti, pa se čudimo. Dakle, novi izbori nam se sve više smiješe. Evo i vidovnjakinje smo pozvali u pomoć. Ne, izgleda da ništa drugo i ne može pomoći u ovoj situaciji. Evo, gospodine Mlakar, pitaću vas, MOST je pozvao u ponedjeljak i SDP i HDZ u njihovu središnjicu i onaj tko se ne odazove, taj neće biti u novoj vlasti, čini se. Barem tako zvuči taj njihov poziv. Tako zvuči pismo, tako zvuči poziv. Moram reći da je, bez obzira na ovo što smo konstatirali, da neke stvari još u našoj mladoj demokraciji nismo vidjeli ili doživjeli, mislim da je to razina političke kulture koju bismo morali na neki način nadići. Pisati, bez obzira o kome se radi, velikim strankama, uvjetovati im vrijeme dolaska, mjesto dolaska i de facto stavljati ih pred gotov čin ili ćete doći s nama danas se dogovoriti ili od razgovora i formiranja vlade, formiranja saborske većine nema ništa, djeluje, neću reći djetinje, nego ću reći baš uvredljivo za ljude koji bi se politikom trebali ozbiljno baviti. Gospodine Letica, vi ste bili saborski zastupnik, bili ste i kandidat za predsjednika države. Kako vi gledate na ovu situaciju? Evo, Hrvatska je 8.11. imala izbore, vidjeli smo kakvi su rezultati, sve je iznenadio velik broj zastupničkih mandata MOST-a. I de facto sada smo u jednoj situaciji da najvjerojatnije sve vodi novim izborima. Pa ja pokušavam, prisiljavam se da gledam pozitivno na situaciju. Znači, ipak se nešto dogodilo iz te kaotične situacije. Prisiljeni su ljudi bili da o mnogo stvari razmišljaju nekoliko minuta. Postoji jedan psihijatar iz 80. godina napisao jednu zgodnu knjigu, zvala se Ako sretneš budu na cesti, ubij ga. Znači, to je bila knjiga protiv samozvanih proroka, ali on je rekao, postoje takvi problemi u društvu koji se ne mogu riješiti u 100 godina ako o njima ne razmislite 5 minuta. Znači, sad se dogodilo, razgovaralo se, bilo bi dobro da bi se sada iz tih silnih razgovora izvelo nekoliko strategijskih usmjerenja oko kojih bi bio postignut konsenzus. Znači, umjesto da se ide na konsenzualnu demokraciju u Hrvatskom saboru, što bi bilo katastrofalno, znači da Hrvatski sabor ostane bez oporbe, ne bi uopće bilo mogućnosti kontrole vlasti, MOST bi napravio pametno kad bi sada izdvojio nekih 5-6 točaka čvrstih oko kojih je postignut sporazum. I jedna rečenica oko ovog građanski neuljudnog reketarenja. Znači, onaj predsjednik stranke koji odbije doći u 12 sati u ponedjeljak, on će biti veliki moralni pobjednik. Znači, da ne znam ko je to pisao, vjerojatno ovaj mali iz Narone, Grmeja, da on sada kaže, ako ne dođete na psihijatrijski pregled u 12 u ponedjeljak, mi idemo s drugom stranom. Znači, sve što su do sada govorili postaje na neki način bespredmetno. I to je nešto što ni Karamarko, kad bi ja bio na njegovom mjestu, ni Zoran Milanović, nisam srećo ni na njegovom mjestu, ne bi nikada išao tamo. Predsjednica je sazvala konstituirajuću sjednicu Sabora. Neki su smatrali da je to dosta uranjeno, da je možda trebala još taktizirati i čekati da netko dođe barem sa približnim potpisima da ima većinu za sastavljanje većine u Saboru, a samim tim i formiranja nove vlade i izbora, naravno, predsjednika Sabora.
Međutim, poslovnik koji je izmijenjen u međuvremenu za vrijeme vladavine SDP-ove koalicije je uveo dodatnu pomutnju. Vi ste sinoć u emisiji kod kolege Togonala kazali da čak 32 zastupnika koji su podnijeli zahtjev za mirovanjem mandata, zapravo to su podnijeli prije nego što su prisegnuli. Kako se to moglo dogoditi? Moglo se dogoditi takvim tumačenjem poslovnika, dakle da se vratimo, a da ne opterećujemo detaljima previše. 2013. godine po diktatu saborske većine donesene su izmjene i dopune poslovnika koji ni do tada, neću reći da je bio perfektan, ali je bitno jednostavnije i urednije regulirao postupak u parlamentu nego što je to slučaj sada. I dogodilo se nekoliko stvari kojima je poslovnik koji po mišljenju Ustavnog suda ima snagu zakona dodatno zakomplicirao stvari definirajući neke pojmove koje nije uopće bilo potrebe definirati. Prvo, za razliku od Ustava koji pozna samo zastupnike, što je čak i logičko razmišljanje potpuno normalno, naš poslovnik uvodi dvije kategorije, izabranih zastupnika i zastupnika, kao da osim izabranih postoje i neizabrani zastupnici, a distinkcija je upravo u tome u kojem trenutku počinje njihov mandat. I umjesto da je poslovnik uredio tijek mandata i početak i kraj mandata, on je išao uvoditi jedan neustavan, da tako kažem, novi termin u tom dijelu, rješavajući pitanje zastupnika u Saboru i dodatno zakomplicirao stvari. I sada iz te jedne definicije kreće čitav niz normi koje je SDP forsirano nametnuo u poslovnik, koje su potpuno poremetile sustav. I ovo je čudno da bivši predsjednik Sabora predsjedava sjednicom. Prije to, ako se ne varam, dok sam ja barem pratila Sabor, kao novinarka bio najstariji zastupnik koji je bio izabran u novom sazivu Sabora. Je predsjedavao dok se ne bi izabrao novi predsjednik, ako se ne varam. Na prošloj sjednici, dakle 2011. bio isti slučaj i dotadašnji ili bivši predsjednik je vodio konstituirajuću sjednicu do izbora predsjednika. Međutim, postoje nekoliko stvari koje su prije ipak bile jednostavnije. Pitanje trenutka kada vaš mandat počinje. Jedna od naših primjedbi na ovaj poslovnik bila je upravo u tome da je, a i sada se evo dogodilo, da je saborska tajništvo Sabora, vjerojatno po nalogu predsjednika, tražilo od svih onih koji su izabrani u Sabor, a nalaze se na nespojivim dužnostima. A njih je 32. Tako je. Da najviše u SDP-u čak 18. Tako je. Da 24 sata prije konstituirajuće sjednice izvijeste predsjednika Sabora o nespojivosti mandata i da svoje mandate u Saboru stave u mirovanje. Postavlja se prvo logičko pitanje. Kako možete u mirovanje staviti nešto što još nije počelo teći? Dakle, kako mandat premijer može staviti mandat u mirovanje? S druge strane, cijelu, čitavu vladu koja je sudjelovala u ovim izborima i ušla u parlament, vi ste diskvalificirali. Oni nemaju pravo na samoj konstituirajućoj sjednici odlučiti o predsjedniku, budućem predsjedniku Sabora. Nego njihovi zamjenici, de facto. Nego njihovi zamjenici koji, apropo našeg poslovnika, svoje mjesto zamjenika i prava ostvaruju tek nakon što Sabor donese odluku da oni ispunjavaju uvjete za zamjenika, a to se sve događa nakon izbora predsjednika. A još nemamo ni mandatno imunitetno povjerenstvo. A nemamo ni mandatno imunitetno povjerenstvo. I sad na sve to skupa imate još jedan niz, a zgodan je primjer zbog gospodina Raškovića, da su župani i zamjenici župana isto tako u nespojivosti mandata. Međutim, po zakonu o lokalnim izborima, oni imaju pravo u roku od 8 dana podnijeti ostavku na funkciju župana ukoliko se nalaze se nalaze na nespojivoj dužnosti. On je to na svoj način odredio kako je dao ostavku, a već danas mu je gospodin Leko uzeo pravo glasa i odlučivanja o predsjedniku Sabora, dakle uvodeći sve zamjenike kao osobe koje imaju pravo glasovati. Kada biste dosljedno primijenili odredbe ovog tog istog poslovnika, zamjene ne mogu glasovati o izboru predsjednika sve dok mandatno imunitetno povjerenstvo ne utvrdi okolnosti njihova mandata. I sad, da zaključim, 2011. godine, tada to nije bilo bitno jer je bio puno
veći raspon, odnosno razlika 82 u glasovima. Mandata su imali, članovi vlade također zbog iste stvari nisu glasovali o izboru predsjednika Sabora, ali nisu postojale ni njihove zamjene, pa je Sabor donosio odluke bez tih ljudi koji su bili u nespojivim mandatima. Sve to skupa, želim reći, kao što se krivo interpretiralo, nije uopće problem Hrvatskog ustava, nego isključivo ovakvog poslovnika koji je loši, usuđujem se reći, od bilo kojeg statuta ili poslovnika o radu naših jedinica lokalne samouprave koje to imaju puno pametnije riješeno i sve mandate utvrđuju prije nego počinje konstituirajuća sjednica. Gospodine Letica, veliku graju izazvao je ili podignuo je zastupnik Srpske nacionalne manjine gospodin Mirko Rašković kada je ustvrdio na sastanku kod predsjednice da je izvrgnut prijetnjama iz njegovih redova. Nakon toga SDP ili vladajuća koalicija rade nešto što je blago kazano čudno. Počinje ispitivanje političkih čelnika u policiji oko tog mandata, oko tih pritisaka. Je li to korištenje represivnog aparata u političkoj borbi? Stvarno ne vladam činjenicama da bi o tome mogao imati mišljenje. Vratio bi se na ono pitanje koje ste postavili glede odluke predsjednice da nešto ranije sazove zasjedanje Sabora. Mislim da to nije bila pogreška. Ona to treba napraviti u 20 dana po Ustavu. Ona je to učinila par dana prije ili kasnije, svejedno. Da se otkloni, jer se već stvara nekakva neprosvjećena klima da je ona napravila nekakvu pogrešku. Ona ništa nije napravila. Sad će druge konzultacije napravljene biti u ponedjeljak. Pošto je prekinuta sjednica, može se ta saborska procedura nastaviti. Svakako, ovo o čemu je Mlakar govorio je čitav niz je kontradikcija, čisto logički promatrano kad je u pitanje položaj saborskih zastupnika, nespojivost izvršne i zakonodavne vlasti, pozicije na lokalnoj i regionalnoj samoupravi i u Saboru. Sasvim bi logično bilo očekivati da ljudi kad steknu ili potvrde mandat u Saboru, da ga onda stave u mirovanje. To se čini potpuno logičnim. Što se ovog slučaja tiče, bilo bi pretenciozno kazati da državno odvjetništvo ili policijski USKOK djeluje po nalogu vlasti. To bi značilo da smo ušli u predvorje policijske države. To bi bila prekrupna optužba javna. Ja mislim da se možda radi o tome da su laki na okidaču. Ja znam kad je tamo stolovao Mladen Bajić, onda u predvorju njegovog ureda je bilo mnoštvo novina i bilo je ljudi koji su čitali te novine i onda su mu stavljali magareće uši i označavali što je u medijima inkriminirano, jer oni morali sudjelovati i po onome što je napisano u medijima. Ja pretpostavljam da je u konkretnom slučaju državno odvjetništvo, odnosno policijski USKOK, ravnajući se prema onome što su javno izjavili budući ili sadašnji saborski zastupnici, tako postupao. Dobro, mene zanima, gospodine Mlakar, gospodin Pupovac i gospodin Stanimirović su naglo otkrili biografiju gospodina Raškovića. Kako to da oni nisu znali tko je gospodin Rašković onog trenutka kada su ga stavljali na listu SDSS-a? Mislim, kada su ga kandidirali za saborskog zastupnika, pa valjda su napravili neko elementarno čekiranje kandidata. Pa valjda to svi rade, mislim. Ne znam koji je princip rada u toj stranci. Sjećam se događaja ne tako davno kada su iz te stranke u etičko povjerenstvo isto tako imenovali kolegicu iz svoje stranke koja je bila predsjednica, mislim, gradske organizacije SDSS-a, pa što je protuzakonito i nije moguće stranačke ljude stavljati u etičko povjerenstvo, tada su tvrdili da ona nije u stvari članica stranke. U ovom slučaju vjerujem da nije stvar poznavanja životopisa ili nekog životnog puta gospodina Raškovića, nego to vjerojatno ne treba biti osobito lucidan pa zaključiti. Razgovori sigurno koji su se vodili unutar te stranke o mogućnosti podržavanja jedne ili druge opcije i
pretpostavljam, nesuglasje između članova dovelo do toga da se oni, ajde da to tako grubo kažem, raskole ili raziđu već na samom početku, pred samu prvu sjednicu. Pretpostavljam da simpatije svih članova stranke nisu vjerojatno bile nužno upućene prema istom bloku koji je odredio gospodin Pupovac. Ma moraju li nužno manjine biti sve za lijevu opciju? Mislim, pa nije, zašto pa bi Pupovac je bio u koaliciji sa Sanaderom i kad je Mlakar bio ministar. Znači, nije, nisam ja bio tad ministar. Malo kasnije, da. Znači, nije to neuobičajeno da manjine ulaze u koalicije sa strankama desnog centra, jer je to manje rizično. Stranke desnog centra mogu u dramatičnim povijesnim okolnostima napraviti više za manjine nego to mogu napraviti lijeve stranke. Što se tiče poznavanja jednog dijela životopisa, moguće je zamisliti situaciju da profesor Pupovac nije poznao jedan dio njegovog životopisa koji ni javnost još uvijek ne pozna. Ja sam neki dan govorio o tome. Što se mene tiče, on je bio jedan od posljednjih kontakata koji smo mi imali, dr. Franjo Tuđman, ja i ljudi iz Ureda predsjednika Republike, prije nego Jugoslavenska narodna armija početkom svibnja 1991. godine pokidala sve komunikacije, prije svega telefonske i druge, tako da vjerojatno će u mjesecima koji su pred nama javnost dobiti neke informacije o tome što je taj čovjek radio. Možda je on bio lojalan Hrvatskoj državi. Ne ulazim u taj dio priče. Koji je sada mogući scenarij ili koji su scenariji sada na stolu nakon što nije uspjela iz prvog pokušaja, nije uspjelo konstituiranje Sabora i izbor naravno predsjednika Sabora, što bi označilo zapravo da je Sabor konstituiran? Da, možda sam dužan ono što je i doktor Letica rekao, nešto se insinuiralo o vremenu sazivanja konstituirajuće sjednice od strane predsjednice Republike. Apsolutno mislim da je ona čak imala u vidu i stanje u zemlji i potrebu za korjenitim promjenama i da ju je i to na neki način impresioniralo ili potaknulo da ona pokuša čim prije postavi takve okolnosti da se nova vlast može formirati. Nitko od nas nema kristalnu kuglu, niti spoznaje o tome kako će koja politička grupacija djelovati, tako da pretpostavljam, a sad se i pokazuje da je i nešto više vremena trebalo za prvu sjednicu, pitanje je da li bi većina potrebna za formiranje vlasti postojala. S druge pak strane, predsjednica Republike je sigurno vodila brigu i o tome da Sabor redovito zasjeda samo do 15. prosinca, kada mu nastupa ustavna stanka, i na neki način čini mi se da je vrijeme za konstituiranje Sabora dobro izabrano. Bojali smo se, mislim da sam to čak rekao prije same ove sjednice nekoliko dana ranije, da se može dogoditi da se ne postigne dogovor parlamentarnih stranaka, da neće niti jedan od mogućih kandidata imat tu potrebnu podršku koja u stvari ne mora biti velika, ovisno o tome koji je broj nazočnih zastupnika. Potrebna vam je obična većina nazočnih i da se može dogoditi da će u tom slučaju sjednica biti prekinuta. Mislim da je prekid sjednice logično rješenje, jer nova sjednica bi značila da je prva sjednica ovako falšno ili krivo odrađena, konzumirana. Prema tome, postoji sad pitanje da li nastavak sjednice sa sigurnošću ne mogu tvrditi, da li ga saziva predsjednik, odnosno predsjedavajući Sabora, koji za razliku od nas, mi smo još uvijek uvjereni da on vuče taj mandat s obzirom opet na naš poslovnik, a on nama odriče neko pravo da isto tako radimo u Saboru, to je možda neka druga tema. Dakle, pitanje je da li je on ovlašten sazvati nastavak te sjednice, kao predsjedavajući ima pravo upravljati, rukovoditi sjednicom, ili bi i nastavak konstituirajuće sjednice trebala u stvari sazivati predsjednica Republike? Samo čas, mislim da tu niste u pravu. Znači, sjednica je prekinuta i nastavak treba sazvati taj. Da, nisam ja rekao, se odredio. Nema oko toga spora, jer kad bi to učinila predsjednica Republike, to bi značilo da ona to novo zasjedanje proglašava novom sjednicom. Znači, tu je jasna situacija. Ono što se sada može postaviti pitanje, da li nakon konzultacija u ponedjeljak
predsjednica Republike može odlučiti da će nekom povjeriti mandat za sastav vlade. Ako to odluči, taj prema članku 110. Ustava ima onda na raspolaganju 30 dana da ponudi program i dobije potporu saborske većine. Ako to ne uspije, onda mu se po članu 111 produžuje mandat, odnosno mogućnost formiranja vlade za još 30 dana, to je 60 dana. I tek nakon toga predsjednica Republike bi mogla imenovati privremenog mandatara izvan političkih stranaka. A što ako se ne dogodi da jedan od dvojice lidera koalicija koje domoljubne koalicije i Naprijed Hrvatska donesu uvjerenje predsjednici potpise da mogu sastaviti vladu, da imaju potrebitu većinu. Što se u tom trenutku događa? Može li predsjednica raspisati izbore? Ako dokažu da imaju potrebu. Ako dokažu da nemaju. To jest ako dokažu da nemaju, ako ne budu ako imali. Ako ne dokažu da imaju. Da, upravo dakle, to. Samo da se vratim. Ja nisam govorio tko bi. Ja isto se priklanjam mišljenju, ali postoje stručnjaci koji misle drugačije, da bi nastavak sjednice ove prekinute treba odrediti gospodin Leko koji je predsjedavao i do sada sjednici. Ako, dakle, profesor Letica je dijelom odgovorio, dakle, predsjednica Republike nudi mandat onom koju može uvjeriti da raspolaže većinom potrebnom, što naravno ne mora se dogoditi niti kod jednog od potencijalnih mandatara i ima dva puta po 30 dana mogućnost sastavljanja vlade. Ako ti rokovi prođu, ona može ponuditi mandat, kako Ustav kaže, drugoj osobi. Koja je ta druga osoba? Meni je to još uvijek malo dvojbeno, ali po svemu sudeći, ta osoba ne mora proizlaziti iz parlamenta bez obzira na naš sustav. Ne, tamo eksplicite piše ne stranačkoj osobi. To članak ne piše u Ustavu. Članak 112. Znači, kaže ovako, predsjednik Republike će imenovati privremenu nestranačku vladu. Eksplicite drugo, piše. Nestranačku vladu, I nestranačkog mandatara. Znači, u tome je, ali to je naravno dobro, to, na... To baš ne piše tako, to je opet ne, to piše jedno. Ali znači, u svakom slučaju drugoj osobi može ponuditi mandat znači, za sastav vlade. Znači, u tom slučaju ni Karamarko, ni Petrov, ni Milanović ne bi... Pri imenovanju Anita u tom trenutku mora raspisati izbore. Znači, na temelju članka 112 ona imenuje recimo vas za mandataku. To je bio veliki potez. Isto dobno raspisuje prijevremene izbore. Znate što, profesore, nisam baš sigurna da bih puno gore od ovih svih vodila tu vladu. Šalim se. Mene zanima još jedna stvar kao fenomen. Ovaj puta u Sabor su izabrane 23 zastupnice. To je najmanji broj žena u posljednjih 15 godina. Unatoč zakonskoj obvezi o poštivanju kvota. A čujte, vidite kako se ponaša hrvatska javnost prema predsjednici Republike. To je jedan implicitni, eksplicitni seksizam koji se nazire svakoga dana u napisu takozvanih lijevih stavotvoritelja, koje ja često nazivam liberalnim fašistima. Znači, oni je vrebaju kao šnauceri. Znači, što god ona napravi, ona je predmet javne sprdnje. Znači, bez obzira da li se ponaša kao dama kad njoj dolaze primitivni muškarci u Ured predsjednika Republike ili upisuje doktorat i tako dalje. Tako da mali broj žena u Saboru je posljedica jedne tinjajuće seksističke klime koja postoji u hrvatskom društvu. Ja predlažem da krenemo na kratki blok reklama i nakon toga, naravno, cijenjeni gledatelji, kao i svakog četvrtka, možete se i vi javljati u našu emisiju. Vraćamo se odmah. Kozmetički studio IVA. Individualno pristupa svakome od vas. Isprobajte novu pedikuru bez namakanja i bez skalpela. Uz specijalne tekućine i vještu ruku kozmetičarki vaša će koža još dugo ostati svilenkasta i glatka. Striplak. Trajni lak za nokte. Daje vašim noktima savršen sjaj i dugotrajne rezultate. Kad vam dosadi boja, jednostavno ga oljuštite i ostaje vam baš zdrav i neoštećen nokat. Kozmetički studio IVA u Savskoj 99. Vješte ruke za stvarnu ljepotu.
Svaki puta kada poželiš nešto novo, nešto drugačije, nešto nježno, toliko posebno, nešto što će ti se uvući pod kožu i nešto što ćeš htjeti podijeliti samo s najdražim, poželjet ćeš Mikado čokoladu s kikirikijem i karamelom. Zvečevo. Evo nas natrag. Danas su se naravno Šeks, savjetnik predsjednice za ustavna pitanja i premijer Milanović pokačili oko toga ko bi eventualno mogao te izbore raspisati. Milanović tvrdi da o izborima odlučuje samo Sabor, a Šeks tvrdi ne bude li većine, predsjednica treba raspisati izbore. Pa to je jasno. Znači, ona ima pravo dati mandat ako ocijeni da osoba, tako kaže u Ustavu, znači da neka osoba može doći do 76 glasova. Ne postoji nikakva ni uzus, niti eksplicitni propis kako netko dokazuje da to ima. Znači, neko može kazati, predsjednice, ja imam potpisanih, ne znam, 73 i još 4 imam obećana. I ona može u tom trenutku njemu dati mandat praktički na 30, de facto na 60 dana i nakon toga raspisuje izbore. U tom smislu Milanović nije u pravu kad su u pitanju ustavne odredbe. Vidi se blaga i nervoza kod premijera u odlasku Milanovića, pogotovo je se to vidjelo na ovim konsultacijama kod predsjednice. Stvarno je šokirao javnost činjenicom kako je prošao pored predsjednice. To je još nezabilježeno. Ja nisam vidjela da se itko tako ponaša kad dođe ured predsjednika ili ured vlade ili kod premijera da se ne pozdravi. Blaga nervoza bi značilo da lijekovi ipak djeluju, jel? Ono što je on sebi dozvolio inače u komunikaciji s javnošću je možda kulminiralo baš u tom posjetom predsjednici Republike. Doktor Letica je govorio... Bio je duhovit Krešo Macan, rekao je, otišao je ovaj savjetnik Amerikanac, vratio se Milanović još gori. Kolega Mlakar, nemojte govoriti da terapija djeluje. To je dvostruko nekorektno. Znači, to je uvredljivo prema psihičkim bolesnicima, a i onako se stigmatiziraju i postoji težnja da se psihijatrizira ljude koji imaju drugačije mentalne sklopove. Znate, znači, trebate biti izuzetno oprezni. Da vam se ne dogodi sindrom Zlatko Vitez i Bucka. Ma ne, pa imali su Franciškovića, su držali u Vrapču čovjeka na pravdi Boga. Koji je bio otkačen. Koliko sad, na primjer, uopće može i postoji li rok koliko dugo se vlada ne mora izabrati? Koliko možemo bez vlade? Ova vlada ima taj neki mandat tehničke vlade. Rok će joj odrediti mogućnost sastavljanja saborske većine. Kao što je već rečeno, ukoliko, ajmo svesti to, dvije osobe koje dobiju mandat za sastav vlade ne uspiju doći do te većine, ići će se u nove izbore. To je rok u kojem još ova vlada de facto može trajati, iako ona nema nikakvu podršku u parlamentu. Jel? Ona je u nekom zrakopraznom prostoru, koristi de facto tu dužnost tehničke vlade i čini mi se da se, barem prema javno dostupnim informacijama, ne ponaša uvijek baš samo kao tehnička vlada, jer poduzima možda i neke, obavlja poslove koji prelaze onaj opis poslova koji je u nadležnosti tehničke vlade. Ali to je situacija koja je poznata i moguća i na neki način jedino rješenje da vam vlada djeluje dok se parlament ne može sazvati u svojoj punini ili u većini da može djelovati. Ono što je bitno, možda samo da ne uzimam puno vremena, nije pitanje danas kad smo govorili o konstituiranju Sabora izbora samog predsjednika. Potrebna je ta
politička većina u parlamentu, jer čitav niz radnih tijela saborskih mora početi djelovati, a oni djeluju prema unaprijed određenim kriterijima zastupljenosti političkih stranaka u parlamentu. Dakle, prema snazi političkih stranaka dijele se mjesta u pojedinim saborskim odborima i vi bez da znate sigurnu većinu koja vlada parlamentom, ne možete niti odrediti participaciju svake od stranaka u radnim tijelima. Ima ih 28 samo saborskih odbora, pa još neka povremena tijela. Parlament je sada sigurno blokiran u radu, ne samo neizborom predsjednika, ali puno širi je krug poslova koje Sabor mora odraditi i mora stabilizirati većinu da bi uopće moglo djelovati. Samo ako ja mogu nešto pojasniti. Naravno. Znači, postoji jedna praznina u Ustavu. Ustav daje pravo i obvezu predsjednici Republike da sazove Sabor u 20 dana. Ne postoji eksplicitna ustavna odredba do kada se Sabor mora konstituirati. Znači, jedini način, znači, Milanović bi mogao biti u pravu da to može trajati 6 mjeseci, godinu i 2 dana, kad ne bi to mogla gordijski čvor presjeći predsjednica Republike. Ona u jednom trenutku, a to bi trebalo očekivati recimo u okviru mjesec dana, može dati mandat nekome. I onda teče rok od 60 dana i onda smo praktički smo ušli do Uskrsa, bi imali mogli nove izbore. Predlažem da primimo 2 gledatelja koji su na telefonu. Dobra večer. Halo. Izvolite. Dobro večer, gospođo Anita. I pozdrav, draga Anita, pozdrav vama i vašim dragim gostima. Recite. Pa znate šta, ja bi se samo upitala da li ovi ljudi iz Mosta su danas vidjeli našeg dičnog premijera kako je opet na 3 mjesta vređao stranku HDZ. I to na takav jedan bezobrazan način. Pa ja ne znam da li oni to vide, jer mi to svi vidimo. Mi nismo niko blesavi, nismo ludili, smo čoravi. Pa ja ne znam, oni to ne vide. Evo, gospodin Mlakar je sigurno gledao šta je govorio i svi smo to gledali. A s druge strane me strašno iznenadila ona novinarka iz Nove TV, što je postavila pitanje gospodinu Cvitanu da to za te nepravilnosti. Pa šta ga nije pitala, zašto nije otišao u DUDI da ispita, jer to su teški novci, to nas ljude, nas građane jako zanima. Jer to je nešto strašno i oni ništa za to ne poduzimaju. Dobro, hvala vam gospođo. Imamo još jednog gledatelja. Dobar večer. Dobar večer. Izvolite. Pa gledajte, u čitavu ovoj situaciji ja mislim da je uloga predsjednice Republike postala ključna. A ključan je i ustavni pojam konzultacije, koji pojam predsjednici daje autoritet neki autonomnog institucijskog odlučivanja. Ja mislim da u kontekstu tom sam siguran da su se već danas stekli svi politički odnosi, su se iskristalizirali, a oni predsjednici daju za pravo da čak zaključi već sada da su ponovljeni izbori neizbježni. Svi rezultati ovih izbora garantiraju jedino totalnu nestabilnost vlasti u sljedećem razdoblju. Ne postoji stabilna vlast koja može opstati pod prijetnjom stalne ucjene simbolične manjine od 15 ili manje frustriranih zastupnika. A to je modus vivendi Mosta. Ucjena, ucjena i ucjena. I oni kane još to spektakularno iskazati u ponedjeljak. Hvala vam, gospodine. Hvala vam na vašem javljanju. Evo, razmišljanje naših gledatelja. Pa ako možemo ovo drugo, vrlo je zanimljivo jer je gospodin rekao jednu točnu konstataciju i koju će se moguće, ja vjerujem, predsjednica pozvati u slučaju da će biti u poziciji rješavati neka od ovih pitanja. Jedno je čak i izbor sudaca Ustavnog suda koje se negdje pojavljuje. Tako je. Dakle, ona je po Ustavu zadužena i ima obvezu za nadziranje i usklađeno djelovanje svih sastavnica državne vlasti. To je sasvim sigurno jedna široka ovlast na koju se ona može pozvati u ovakvim nepredviđenim trenucima kada de facto državi prijeti stanovita kriza koju na drugi način jednostavno ne možete riješiti nego imati neko tijelo koje je u punom mandatu i koje pozivajući se direktno na ovlasti iz Ustava može neke stvari riješiti. To je, čini mi se, pitanje gdje bi ona mogla djelovati osobito u ovim problemima oko određivanja izbora, ali s obzirom da ona raspisuje izbore, s obzirom da ona
mora biti uvjerena u to da li netko uopće može sastaviti vladu i imati povjerenje parlamenta, mislim da njene dileme tu i prestaju. Ona u trenutku kad vidi da nema osobe koja te garancije može pružiti ili na pružen mandat odgovoriti sastavljanjem vlade, ona ima čistu situaciju što se tiče novih izbora. Nisam zagovornik novih izbora. Mislim da je Hrvatska u toliko teškoj, da ne kažem dramatičnoj situaciji, osobito zbog čak i stvari koje su izvan njene kontrole, prijetnji ratnih, otvorenih granica, neuređenih granica sa susjedima, bitno narušenih odnosa sa svim susjedima, djelovanjem Milanovićeve vlade, da mi se čini da sada Hrvatska cijela da se još 6 mjeseci okrene nekakvoj političkoj borbi oko ponovljenih izbora, predizbornih nekakvih promidžbenih aktivnosti stranaka, mislim da užasno, ne sad financijski, nego emotivno gubimo energiju, gubimo vrijeme na stvari koje nužno ne moraju donijeti rješenje. Mi možemo očekivati čak i u ponovljenim izborima da imamo sličnu situaciju. Ako ja mogu komentirati ovu poziciju koju zagovara gospodin Mlakar, ona je vrlo opasna. To sam vidio da je danas Šeks zagovarao. Da bi se ona mogla pozvati na ustavne ovlasti da brine o usklađenom djelovanju različitih organa državne vlasti. Po toj ovlasti, ako bi pozvala, raspisala izbore, napravila bi neku vrstu državnog ili ustavnog udara. I nikako to ne bi trebalo njoj preporučivati. Iako je Šekso, naravno, on je spletkar stari i njemu se igra ta igra. Znači, njoj je puno elegantnija ovlast koju njoj daje članak 110. Da u ponedjeljak ili sljedećeg tjedna povjeri mandat nekome koji uvjeri da će biti blizu 76. Jel? I onda teče rok od 60 dana i mi praktički do početka ožujka sljedeće godine imamo sigurno nove izbore. Znači, ako bi se... Vidio sam tu Šeksovu izjavu, znate, to je jedna vrlo... To bi bila presedanska odluka koja bi sigurno pala i na Ustavnom sudu tu. Jedino kad bi došlo do nekih nereda, do takvih situacija, eventualno bi se mogla pozvati na tu vrlo abstraktno i kako bi se reklo, načelno definirano ustavno. Ali samo da ne polemiziramo oko stajališta koje ja nisam iznio. Ja sam govorio o ovom kao o konačnoj mogućnosti nakon što budu iscrpljena sva ostala sredstva. Niko ne dovodi dobro, u pitanje. Dobro, ako se tako misli. Evo imamo još dvoje gledatelja da ih primimo. Dobar večer, halo. Halo. Izvolite. Poštovanje, dobar večer, Anita, vama i vašim gostima. Gospodinu Letici i gospodinu Mlakaru. Evo pitanje za oba dva. Postoji li jedna država u Europskoj uniji u kojoj policija privodi, ispituje legalno izabrane saborske zastupnike i tako utječe na konstituiranje Sabora i normalne vlade? Pa zašto nisu krenuli od Milanovića i onoga Kotromanovića i Prgometa? Oni su prvi to načeli, prvi su krenuli nakon 3 dana izbora. Hvala lijepo, pozdrav. Hvala i vama, imamo još jednog gledatelja. Dobra večer i vama. Dobar večer, pozdrav. Poštovanje, može malo glasnije. Ja bih pitao vas, dobro večer, lijepi pozdrav. Ja bih pitao vaše goste da bi objasne koje je mišljenje njihovo s obzirom na ono što je Milanović napravio kada je Leko prekinuo sjednicu i kada su oni, gospodin Kotromanović, slavljenički se ponašali nakon toga prekida s obzirom na ono što je bilo u Kotromanovićevu stanu sa gospodinom doktorom Prgometom. Ja molim vas, možete li to objasniti? I da li bi nakon toga trebao državni odvjetnik ipak reagirati s obzirom na primjer da je iz onih postupaka vidljivo da je tu postoji određeno spletkarenje? Hvala. Hvala i vama. Evo. Prvo pitanje čini mi se jako značajno. Sasvim sigurno da nije, ajde da kažemo, zgodno, nije preporučljivo za političku kulturu da se uoči konstituiranja sabora na policijski uskok ili DORH privode potencijalni saborski zastupnici. Znači, ako je bilo kaznenih djela, moglo se pričekati 15 dana, mjesec dana i tako dalje i onda to u miru raditi. Jer ovako će ispadati ili ispada da će USKOK definirati sastav sabora, što nikako nije dobro. Jel? Prva stvar koju na to treba reći, dakle, pitanje je da li postoje druge europske države. Vjerujem da u civiliziranim državama toga
nema, mada kriminal nema nekakvo baš određenje da se ne bi moglo govoriti o nekim možda talijanskim iskustvima, ne znam, sad točno godine o tom bi se trebalo razgovarati. Ali činjenica uopće da je politika kod nas i onako doživljena kao jedna nekorektna, da budem vrlo blag, djelatnost ili možemo i puno grublje epitete dati. I sada na tome da u sastavljanju parlamenta još sudjeluje policijski aparat, bilo koji, da li se radi o državnom odvjetništvu ili nekim posebnim snagama policije, koje samo na sumnju da nešto postoji djeluju u trenutku kada se formira saborska većina, otvara jednu zaprepašćujuću sliku o našoj politici. Istovremeno znamo da su neki čelnici SDP-ove lokalne samouprave i pravomoćno presuđeni upravo zbog takve političke korupcije, što znači da nije trebalo djelovati isti dan. Ako je neko imao i plemenitu namjeru otkriti kaznena djela tog tipa, trgovanja utjecajem, kupovine zastupnika, onda bi se to trebalo raditi u takvoj tajnosti da to ne postane javna stvar, jer ste vi de facto sad te ljude u javnosti već na neki način prokazali, a da možda oni sa cijelom pričom nemaju nikakve veze. Zbog toga je to djelovanje DORH-a i policije vrlo opasno i može se shvatiti kao intervencija u politički život, što bi trebalo u svakom slučaju spriječiti, ali to s druge strane govori o vlasti koju takav aparat koristi. Ne može oporba, ne mogu oni koji tek dolaze u parlament i bore se za nekakvu prevlast koristiti državni aparat, to može samo stranka na vlasti. Mogu li ja, profesore Letica, postaviti pitanje na način, može li ova situacija i način kako Petrov i Most igraju svoju postizbornu igru predsjednici zapravo otvoriti prostor za emancipaciju od Karamarka, a s druge strane i da legitimno priprema proceduralne zamke Milanoviću? Je li možda ova situacija gdje predsjednica također poziva na zajedništvo kao i gospodin Petrov zapravo jedna pozicija koja je predsjednicu izmaknula iz miljeja iz kojeg je ona došla i izabrana? Znači, ako koristite isti pojam zajedništvo, misli na različite stvari. Znači, predsjednica sasvim sigurno misli na zajedništvo u javnim politikama. Mm-hmm. Znači, da se definiraju neke nepromjenjive, s obzirom na promjene vlasti, konstante u vanjskoj, ekonomskoj, fiskalnoj, zdravstvenoj, obrazovnoj i drugoj politici. To je zajedništvo, ja mislim, na to bi trebala mm-hmm. misliti predsjednica. Kad bi tako dr. Božo Petrov i Most shvaćali zajedništvo, dakle, sada su napravili veliku stvar, pregovarali su. Velike stranke su im odgovarale praktički kao da se radi o nekim mamutskim anketama i oni su sebi naprosto taj sindrom mesijanski koji su i onako imali, znate, oni su ga sad doveli do apsurda. I kad bi oni iz toga kondenzirali neke javne politike oko kojih se slažu i HDZ i SDP i oni, i da to bude zajedništvo u smislu ovoga, onda bi bilo preporučljivo da u Saboru normalna postoji jedna oporba i da postoji pozicija. Ajmo primiti još dvije dame da ne čekaju, pa je to sve za večeras od naših gledatelja. Dobar večer. Dobro večer, gospođo. I vama. Gospođo, imate lijepe goste. Jedan lijepi, baš mi izvod. Premijer, a drugi predsjednik Sabora. I onda odmah bila vlada u redu. I još nešto. Trebate samo pitati Milanovića je li on ima problema sa jezikom. I toliko. Hvala vam. Ovo je naša gledateljica iz Njemačke, gastarbajterica je. Dobro večer i vama. Dobro večer. Malo glasnije, molim vas, gospođo. Dobro večer. Hvala. Eto, ovdje Baba Vanga, zadnji puta sam rekla, završava Big Brother, počinje Sabor, evo, to je tu negdje. Međutim, htjela bi da mi komentirate nešto. Ja sam pratila zasjedanje ovo, tako, hajde idemo reći, povijesno, drugo po redu, jel? Povijesno. I primijetila sam da u saborskoj klupi sjedi gospođica Sandra Bacačica Diska. Da. Mene sad zanima, da li sam ja to zaista podjelkanila
ili je to živa istina da sam ja to vidjela što sam vidjela? Da, ona je, ja mislim, zamjenica gospodina Bandića. Zamjenica gospodina Bandića, pretpostavljam. Međutim, kad se ovako neko groteskno smije građanima koji očekuju ozbiljne ljude, a ne ovakvu grotesku, pa to je stvarno ono dna. Eto, ako hoćete komentirati... Čekajte, nemojte otići, i ja imala sam... Na koga se to odnosi? Na Sandru Perković? Ta... Tako je. Pa kako? Mislim, mlada, ja nije se jadna... Nije se ni pojavila sad. Pa gospodina Letica, koje ona ima kvalifikacije, pa ima političke? A... koju ona ima na obrazbu i koje ona ima uopće podršku, bilo čiju, osim što se dopada gospodinu Bandiću. Svaka njoj čast. Ja joj skidam kapu u njezinu... Čekajte, nemojte tako. Prvo i osnovno, ona nije prva sportašica ili sportaš koji je bio u Saboru. Sjetimo se ovog Mirka Filića. Dopustite, nemojte biti zapljenjeni polako. Dakle, Sabor nije... U Saboru mogu biti ljudi koji nisu svi doktori znanosti i akademici, nego ljudi različitih obrazovnih struktura. Druga stvar, Sandra Perković je vrhunska sportašica i nije u redu da se na ovakav način o njoj govori, barem ne u mojoj emisiji. I uvijek vam kažem da pazite na riječi i da ljude ne vrijeđate u eteru, jer to nije ni lijepo, ni kulturno i nije potrebno. Sve se može kazati na kulturan način. Evo. Pa da, sve ste kazali što se tiče Sande Perković. To je sramota kako naši ljudi shvaćaju demokraciju. Ona je dobila potreban broj glasova, volja naroda je iza nje. Ona je svjetska prvakinja, olimpijska. Mora se još nešto drugo reći, jel? Osim što su nas optuživali za estradizaciju parlamenta, Sandra Perković je upravo ta koja je donijela mogućnost toj stranci da se pojavi u parlamentu svojim imenom i prezimenom i svojim ugledom športaša. Ali mislim, ako smijem samo... Sve su samo... stranke imale sportaše pa, u svojim redovima. Uvijek se i to koristilo. Osim toga, tko će bolje od profesionalnih športaša, recimo, braniti interese kada se govori o športu u parlamentu. Dakle, može se to i na taj način gledati, a naravno nije to elitistički klub i nažalost ni oni koji nisu sportaši ne znači da su baš odgovarali svemu onom što bismo mi voljeli vidjeti od zastupnika kako bi trebali djelovati. Ali mislim da smo ostali dužni jedan odgovor gledatelju koji je govorio o ponašanju gospodina Milanovića, spletkarenju i ovoj reakciji na današnjoj sjednici parlamenta i ja stvarno nastojim o njemu govoriti s obzirom i na njegovu funkciju bez ikakvih uvreda. Međutim, mislim da je ponovo i danas pokazao da je daleko od onoga što on izjavljuje i koliko je daleko od svojih izjava u kojima uvijek proziva sve i vrijeđa. Sad neću ni ponavljati te njegove misli jer to stvarno nije zavrijedio. Današnja reakcija gdje on slavi činjenicu da Sabor nije izabrao svoga predsjednika, a prethodno ono što se govorilo da je snimljen u tajnim pregovorima sa nekim od čelnika mogućih svojih koalicijskih partnera u parlamentu, govori najviše o njemu i o njegovom načinu shvaćanja politike. I kada imate slike samo u posljednjih mjesec dana kako je djelovao Zoran Milanović kao čelnik koalicije na stvaranju većine u hrvatskom parlamentu, naravno da onda sumnje da se uključuje DORH dobivaju ozbiljno na težini i da mi moramo sa zaprepaštenjem ili barem s bojazni gledati kako se formira kod nas politička vlast. Što se tiče Milanovića, neosporno da je on u političkoj javnosti djeluje rabijadno, neotesano i tako dalje. Mene ne smeta kada on vrijeđa Mlakara ili ne daj Bože mene, ali kako se postavio prema predsjednici Republike, to je bilo mimo svakog dobrog građanskog ukusa, mimo svakog, kako bi se, elementarnog državnog protokola i to je bilo nešto što je trebalo i ja mislim da javnost u dovoljnoj mjeri to osudila. Znači, gotovo je to bilo toliko nepristojno kao ono četničko ponašanje Tomislava Nikolića koji je gotovo gore nasilnički išao poljubiti predsjednicu treći put.
Ona se tu ponijela, koliko sam vidio, damski. Znači, rašižla je ruke i rekla, to ja ne mogu ništa napraviti. Apropo, nekad se to i dogodi. Neki dan sam bio u emisiji, pa sam za bivšeg predsjednika rekao da je budala. Evo, koristio bi porist da se ovdje ispriča. Znači, dogodi se tako... Mislite na Josipović? Ne, nego na Stipu Mesec. Znači, dogodi se čovjek, tri puta mi ga je... citirao netko. Onda sam rekao da je budala, eto, ispričavam se. Da, nije lijepo. Ja sam isto jedan put gostovala u Latinici i jednoj gospođi sam pokušavala nešto objasniti i onda Ani Lučić i onda sam joj na kraju rekla jeste vi oprali uši. Moram vam priznati da jezikovu juhu koju sam dobila od roditelja nakon te emisije je toliko me je to pogodilo da sam pričekala sljedeću priliku i ispričala sam se javno gospođi Ani Lučić, jer stvarno mi koji sudjelujemo u programima bi trebali ljudima na neki način ipak pokazivati primjerom kako se komunicira, jer nije u redu ljude diskvalificirati. Ne znam. Ali čuli smo ovo, evo, o krizi morala, opće krizi morala u društvu, činjenici da je Big Brother najgledanija emisija, da vam televizije sugeriraju da pratite i pazite što djeca gledaju, a isto vrijeme u glavnim terminima ili u prime time-u dajete Farmu i Big Brother i da su to najgledanije emisije. U samom kraju emisije, dakle... Je li držite da MOST treba i dalje insistirati na tome da i HDZ i SDP zajedno s njima stvore novu vladu? Je li to utopija? Je li postoji uopće ikakva mogućnost da se to dogodi? S jedne strane možemo teoretizirati. Neko je to, čini mi se, već i rekao. Kad bismo mi svi činili jednu jedinstvenu koaliciju, a mislim da je danas to dr. Letica rekao, onda Sabor ne bi imao oporbe kao kontrole vlasti i to bi bila de facto besmislena situacija ili vraćanje u jednopartijski sustav. Ja se nadam da stvarno to nitko od nas ne želi. S druge pak strane, čini mi se da je MOST negdje možda malo prešao ulogu koju je on dobio u izborima i da na neki način mora razgovarati o formiranju većine, bez obzira da li se radi u parlamentu ili u vladi, ali sa uvažavanjem partnera s kojima razgovara. Sa svima tvoriti jedinstvenu vlast, odnosno većinu, neće biti moguće i to praktički je suprotno nekakvim principima demokracije za koje žive. Sam kraj. Znači, oni žive jedan reformistički trans. Ja sam često govorio o tome, stvaranje reformističke vlade, neurotične vlade koja bi samo se bavila reformama. Svaka regulacijska reforma košta velike novce. To nisu stvari da bi sada se moglo vratiti povijest na početak i prema nekakvim, ajde ne kažemo, nedovoljno učenim ljudima. Jer tamo ima ljudi koji nisu učeni dovoljno, ne znaju ništa ni o državnoj upravi, ni o makroekonomiji, ni o javnom zdravstvu. I oni su umislili da oni mogu kazati, to je gospodin Petro par puta kazao, ovi 25 godina ispred nas, iza nas sve je krivo rađeno i mi ćemo poći nekim novim putem. To je jedna apokaliptička pozicija koja je poznata i u političkoj kulturi i općoj kulturi. Njemu je komplicirano, ja pretpostavljam, u Metkoviću, ne znam, 80% ljudi je na pozicijama domoljubne koalicije. Teško se vrati tamo da podrži jednu ili drugu. Lakše bi bilo ako bi podržao domoljubnu. Možda je izlaz da kaže, to postoji u britanskom parlamentu, postoji takozvani bičevi. Znači, postoji četiri bičevi da on kaže u ovom konkretnom slučaju nema stranačke stege, glasujte puno prema savjesti. Hvala što ste bili moji gosti večeras. Cijenjeni gledatelji, to je bilo sve za večeras. Vidimo se sljedećeg četvrtka. Laku noć.